Hvaljen Isus i Marija. Isusov mir i mir ovog svijeta, dva su suprotna pojma. To se da iščitati iz Isusovih riječi kad kaže: mir vam svoj dajem, ali ne dajem ga kao što ga svijet daje. To su različiti mireni. Mir svijeta vidjeli smo nazad nekoliko dana i mjeseci i evo i godine već vidjeli šta znači. To je mir u kojem neki uživaju, a drugima nemir stvaraju. Običnim građanima, običnim pučanima, običnom svijetu. Najdrastičnija je slika kada majku, jer nema onu brnicu na ustima, masku, s dojenčadom u rukama, vikljaju na asfalt, čuvari mira, a dijete vrišti gledajući šta mu od majke rade. To je njihov mir. A Isusov mir je sasvim nešto drugo. Kratko mogli bismo to ovako sažeti. Njihov mir je Kristovih nemir, a njihov nemir je mir za Kristove. To će Isus ovako reći kad govori o svršetku svijeta, pa poslušajte. Kaže: i bit će znaci na suncu, mjesecu, zvijezdama, a na zemlji bezizlazna tjeskoba naroda zbog huke mora i valovlja. Izdisat će ljudi od straha i iščekivanja onoga što prijeti svijetu. Doista sile će se nebeske poljuljati. Tada će ugledati Sina čovječega gdje dolazi u oblaku s velikom moći i slavom. Kad se sve to stane zbivati, uspravite se i podignite glave jer se približuje vaše otkupljenje. Vidite, ove strahote koje se moraju dogoditi, kad se počnu događati, Isus kaže: nemojte paničariti i nemojte imati straha, nego naprotiv, tada vi podignite glave. E to je ono što rekao smo i ponovit ćemo. Dakle, njihov mir za nas, Kristove, i običan svit i puk je nemir. Ali njihov nemir i strah za nas je mir. Upamtite to i u tom Kristovu miru budite mirni. Ova blagoslovio, štitio i čuvao, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava svesilom Bogu vjekove. Slava mu i uvijek mu slavu dajte.